Dobrodošli u novi video. U ovom videu ću vam pokazati kako se radi fperm, odnosno proćemo kroz prepoznavanje fperma i algoritam koji možete koristiti da bi uradili fperm. Fperm kao i ostali PLL-ovi koji sam već pokazao spada u skupinu malo težih algoritama, odnosno ima algoritam koji je težak za zapamtiti. Sada ću da prvo pokažem kako mi saznamo da imamo taj fperm. Znači jednostavno, imamo jednu kompletnu stranu, da kažemo riješenu, i postavimo je tu na odgovarajuće mjesto. Također imamo i ovdje ovu boju koja ovako, znači, ide povezana, ova plava. Po tome prepoznajemo da imamo fperm. Sljedeći algoritam za fperm ide ovako. Znači kocku držimo na ovaj način, da ovaj riješeni, da tako kažemo, blok bude na lijevoj strani. Radimo sljedeći algoritam. R'U F'U, R'U R'U, R'F, R2 U', R'U', R'U, R'U, R. Sada ću pokazati još jednom. R'U' F, R'U R'U', R'F, R2 U', R'U', R'U, R'U, R. I to je fperm. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se video svidio. Ako jeste, ostavite like, subscribeujte se na kanal za još mnogo videa koje ću postaviti u narednom periodu. Do sljedećeg puta. Ćao!